bi trebalo nekako izmaknuti i razmišljanje razvoja, dati više mjesta srcu. Jer Božić intuitivno osjećamo dublje, jače i bolje nego li ga možemo izreći. Božić je povezivanje neba i zemlje. Čovjek ga ne bi mogao domisliti, niti projektirati, niti željeti. Božić je izbor Božji. Bog se spusti. Nije to lako shvatiti, ali mi to u dubini srca osjećamo, da je Bog blizu, da je Bog došao k nama, da je Bog povezao nebo sa zemljom. To je Božji silazak. To je Božje čudo. To je Božićni vlad. Božić, kako to lijepo u hrvatskom jeziku kaže, mali Bog htio biti malen da bude nama blizu. Stoga možemo proći samo sa kojom mišlju kroz čitanja koje smo sada slušali. Prvo je uzeto iz proroka starozavjetnog Izaije koji govori o velikom svijetu koji se pojavio. I o djetetu koji je dao. I govori o svojstvima tog djeteta, između kojih naglašava knjez mira. Božić jest vladar mira. Pravi mir čovjeku može u punom smislu dati samo Bog. Svi kraljevi svijeta vidješe spasenje Boga našeg. Božić je univerzalan dar. On je brata nas kršćana, ali on je brata svega čovječanstva. Njega osjećaju i oni koji nisu kršćani. U Božiću nalazi nešto blisko, nešto posebno i oni koji možda misle da nam vjeruju. To je Božić. To može učiniti samo Bog koji se spustio na svijetu. U drugom čitanju pojavila se Božja ljubav, Božja milost, Božje pojava Božje ljubavi. Božić je dijelo Božje ljubavi. I dolazimo tako do svetog evanđelja, koje je na neki način podijeljeno u dva dijela. Prvi dio je izvještaj. Što se ono dogodilo u Betlehemu? Rođenje Isusa. Kako se ono zbilo? Rođenje koje se dogodilo prije više od 2000 godina. Ali drugi dio današnjeg evanđelja je zapravo objava onoga koji se rodi. I to ne mali Josipu, jer su već oni znali da je Isus sin Boži, nego pastirima i množnima.